Vedrane, imaš li dobru i slobodnu volju i čvrstu namjeru da uzmiš sebi za ženu ovu Milicu koju ovdje pred sobom vidiš? Imam, časni oče. Da se nisi obećao drugoj nevjesti? Nisam, časni oče. Milice, imaš li ti dobru volju, čvrstu namjeru da uzmiš sebi za muža ovoga Vedrana kog ovdje pred sobom vidiš? Imam, časni oče. Da se nisi obećala drugome čovjeku? Nisam, časni oče. Draga Milice, otišla si iz kuće u kojoj si bila voljena, pažena, ljubljena, bila si presretna, tamo sve si imala. Dolaziš u kuću u kojoj ćeš sve to imati, imat ćeš ljubav čovjeka kojeg si izabrala. Uživajte, živjeli, uzdravlje svima, živjeli! Да, присылаем.